Lijep pozdrav, gledate poljoprivrednu emisiju Boje zemlje. Ostanite s nama i pogledajte što smo danas pripremili. U današnjoj emisiji donosimo: u Pazinu održan tečaj prerade mlijeka. Bili smo na rekreacijskom jahanju. U Edukacijsko-gastronomskom centru Agencije za ruralni razvoj Istre na Gortanovom brijegu u Pazinu održan je tečaj prerade mlijeka, diversifikacija aktivnosti na poljoprivrednom gospodarstvu, prerada poljoprivrednih proizvoda životinjskog podrijetla u organizaciji Uprave za stručnu podršku razvoju poljoprivrede Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i ribarstva. Ovdje se događa prvi tečaj, prvi u nizu tečajeva za osposobljavanje naših kozara da budu mljekari i sirari. Naime, jasno je da bi njihova gospodarstva bila održiva, oni moraju osigurati jednu gospodarsku održivost, a proizvodnja mlijeka u svakom slučaju upravo je to što osigurava tu održivost. Ta proizvodnja mlijeka, dakle, danas će naučiti temeljne stvari da se mogu upustiti, da se oslobode i da se upuste u tu avanturu proizvodnje i proizvodnje mliječnih proizvoda, za koje sam siguran da će na našem tržištu naći dovoljan broj kupaca i previše. Sve ono što je proizvede bit će vrlo vjerojatno puno prije prodano nego što oni to uspiju proizvesti. Zato je to bitno ovdje da nauče dobro. Udruga uzgajivača istarske koze će ih pratiti i u narednim radionicama, dakle u naprednim, a ako treba osigurat ćemo i razne druge oblike savjetovanja. U biti ovo je 8 tečajeva kako mi kao uprava radimo ove tečajeve kroz EU programe. Inače, prije toga smo imali još 2 tečaja preko škole srednje, gdje su ljudi ta 2 tečaja prošli, dobili su potvrdu i upisivala se u knjižicu 120 sati. Znači, ovdje su sirari istarski su stvarno dobro educirani, što pokazuje i broj sirana i proizvodnja. Dakle, 2017. je onako bio boom. I tad smo imali 4 tečaja, pa 2018. 2, pa do 2022. ništa. Znači, uglavnom oni koji su se bavili sirarstvom su prošli taj tečaj i evo sada smo ovu grupu sakupili zahvaljujući Azriju, znači koji nas je tražio da pomognemo educirati proizvođače i to su neke znamo, znači sa nekima surađujemo, radimo i savjetničke pakete što se tiče sirarstva, ali uglavnom su ovdje prerađivači kozjeg mlijeka. Mi kažemo odmah na početku tečaja da je sirarstvo poduzetništvo i da već time znamo da ili ćemo zaposliti radnike ili mi imamo dovoljno svojih članova gospodarstva koji će nam pomagati. Jer to je već dodatna 2 posla. Jedno je prerada, drugo je prodaja. A do sad smo pomuzli i tu nam je završio posao. Druga stvar s kojom se srećuje sami zakonodavni uvjeti što se tiče prostora, infrastrukturni uvjeti u objektu, u okolišu. Zadovoljiti treba uvjete, a da li ljudi imaju dovoljno financijskih sredstava za to? To je prvi problem s kojim će se susresti. Drugo je da li imaju dovoljno znanja. Kad prođu tečaj, nekakva znanja dobiju. Neko razmišlja, nije bio na tečaju, ne zna od kuda krene, kome da se obrati za pomoć. Na kraju, dobro je stvarno kad dođu na tečaj i onda znaju barem kome će se javiti kad sad kreću dalje. Pa se javljaju nekom od nas, savjetodavaca koji smo specijalizirani za taj dio.
pa im pomognemo, da kažemo kako treba izgledati objekt, odemo na teren kad možemo, vidimo da li pregrađivati, da li ne pregrađivati, koliko prostorija, koja osnovna oprema, pa se kreće od osnovne opreme da bi kroz godine nadograđivali tu svoju siranu, povećavali kapacitete. Znači, ono što bi zaključno rekli šta njih najviše muči je to da mislim da se boje zato što je nekad to bilo, sirana je ipak nešto, mljekara sirana, nešto što je njima po njihovom pojmu nešto jako veliko, nešto što mora puno stvari zadovoljiti. Ok, saznaju da to i nije toliko strašno i da treba krenuti od prvog koraka, jer svaki cilj će se doseći ako krenemo od prvog koraka, tako je i tu. Znači ova prerada mlijeka broj 1 traje 21 sat, uvijek nas je u timu nekoliko, tako da jedan dio predaje, teoretski dio gradiva, a drugi tim radi različite vrste sireva, pa zovemo ljude da vide, znači da ne gubimo vrijeme. Tako da mi u 3 dana napravimo osnovu iz sirarstva i idemo od mužnje, od kvalitete higijene mlijeka pa do osnova sirarstva, prerade i onda radimo nekakve specifične vrste sireva. Na kraju imamo jedan mali agroekonomski dio o porezima, knjigovodstvu i marketingu. I u biti podijelili smo tečaj na 2 dijela, imamo drugi dio, bogatstvo okusa sira, koji isto traje 3 dana od 24 sata i za mjesec dana će biti ovdje i taj drugi dio gdje radimo nekakve druge vrste specifičnih sireva i radimo, znači, marketinški ga obrađujemo i radimo sljubljivanje sira i vina više za seoski turizam, znači da taj sir postaje atraktivan gostima. Osim teorijskog dijela, polaznici kroz tečaj prolaze i praktični dio u kojem je prikazana proizvodnja različitih vrsta sira. Ovako, danas smo se pripremili raditi svježi sir od kozjeg mlijeka koje je nacijepljeno sa kulturama. Čisto ono da se uvede još neki novi proizvod. Radit ćemo kuhani sir, odnosno čisti kuhani sir i kuhani sir sa dodacima, jer ćemo ovu količinu sira koju će se stvoriti rasporediti na više sireva. I danas smo još počeli sa škripavcem, isto sir koji se tradicionalno ovi sirevi se tradicionalno ne rade na ovom području, ali čisto malo da se proširi i ta ponuda ako se neko odluči pa počne raditi ovakve sireve, da proširi ponudu svojih proizvoda. Kroz 8 tečajeva koji su do sad održani u Istri prošlo je oko 150 ljudi. Na ovom su većinom sudjelovali uzgajivači istarske koze i oni koji će to tek postati. Pošto sam nakon srednje škole odlučio se posvetiti stočarstvu, to je tome uzgajati istarsku stoku, pretežno istarsku ovcu i od nedavno i istarsku kozu. Na današnjem tečaju, znači preradi mlijeka u mliječne proizvode, puno će mi doprinijeti mojem gospodarstvu zbog toga jer već od sljedeće godine planiram znači, na kućnom pragu napraviti neke svoje prve i proizvode od ovih autohtonih pasmina koje uzgajam. Već kad smo se bavili s tim kozama smo odlučili kad već dajemo to nešto od sebe neko vrijeme za te koze da bude neka bolja priča. Ova priča od Azrija mi se sviđa jer istarska koza stvarno je ugrožena i trebamo pomoći i vidim da tu dosta mladih ljudi se uključilo, pa tako i ću mi, evo sad smo još uvijek prijavili smo se za istarske koze i nadamo se da ćemo oformiti stado istarske koze i očuvati tu našu istarsku kozu u Istri. Znači, najprije bi krenuo od početka, znači samo proizvoditi na vlastnom gospodarstvu, ali kasnije svakako se mogu naučiti i na koji način mogu otvoriti mini siranu kako bi se mogao i profesionalno početi raditi sa mliječnim proizvodima. Od toga svega naučio sam i kako ću napraviti ove mliječne proizvode, što prije do sad nisam znao. Različite recepture, postupke, tehnike za svaki pojedini proizvod. Proizvodimo po starinski, znači šta se preneslo s kolina na kolino od babi i nona.
Koliko je to ispravno, koliko nije, ne znam, da sam došao tu da saznam kako se ispravno radi sir. Mi ga koristimo trenutno samo za vlastite potrebe i sad ovdje već u ova 2 dana što smo ovdje uočili smo neke greškice koje radimo i vjerojatno će sad sljedeći put biti sigurno bolje sve. I još sam naučio nove proizvode od mlijeka koje se mogu napraviti. Ono što smo mi s jedne strane zadovoljni da nam se u uzgoj istarske koze uključuju upravo mlade obitelji. Ja uvijek to govorim da je oko 40 godina je prosječna starost uzgojivača istarske koze. Oni koji su zainteresirani također da uđu su isto tako mlađi ljudi. To je s jedne strane dobro, a s druge strane ono što moramo znati, a to je da moramo obnoviti one naše tradicijska znanja, ali ta tradicijska znanja ne smiju ostati samo tradicijska, one moraju biti u skladu sa suvremenim tehnologijama i tehnikama. Znači oni će steći osnovna znanja kako pripremiti klasične oblike mliječnih proizvoda, dakle od mlijeka, maslaca, različitih vrsta sireva. Steći će znanja kako se registrirati, legalno poslovati na tržištu i steći će znanja ona koja su osnovna da bi mogli zaista otvoriti tu svoju djelatnost. Dakle, ono što je bitno je to da će im taj dokument biti, da je taj dokument koji izdaje Ministarstvo poljoprivrede i dokaz da su oni osposobljeni da mogu otvoriti svoju tu djelatnost. Tečaj je uspješno završilo 15 polaznika koji su usvojili osnovna znanja koje će im pomoći u proizvodnji sira, a svakako je i korak naprijed u očuvanju istarske koze. Rekreacijsko jahanje ima brojne pozitivne učinke na fizičko i mentalno zdravlje. Na ranču Kavran provodi se već 3 godine. Sad je tu 6 konja, a bavimo se, znači, pretežno je to rekreacijsko jahanje. Rekreacijsko jahanje, rute, teren, djeca, početnici, vrtići, rođendani. Evo sad smo nedavno imali neku skupinu roditelja i djece kao nekakav obiteljski dan, ajmo reći, nekakav piknik uz konje, uz jahanje. I to je recimo neka baza, znači za početnike, za provođenje vrijeme u prirodi plus konji, jahanje, to je neka priča, ajmo reći. U Kavran redovito dolaze i članovi udruge roditelja s kombiniranim smetnjama u psihofizičkom razvoju Istarske županije Pula. Udruga roditelja osoba s kombiniranim smetnjama u psihofizičkom razvoju već 12 godina provodi organizirano jahanje koji imaju terapijski učinak za naše korisnike. Organizirano jahanje obuhvaća 10 do 12 korisnika. U ovih dugih niz godina promijenili smo dosta rančeva. Zadnje 2 godine dolazimo ovdje na ranč u Kavran. Ovo je jedan način da naši članovi konstruktivno i kvalitetno provode svoje vrijeme. Da im pomogne u jedan vid terapije koji im pomaže svakodnevno. Regionalna i lokalna samouprava je prepoznala i financijski prati niz ovih godina naše aktivnosti. Tako da mislim da je ovo jedna integracija u širu lokalnu zajednicu naših korisnika. Pa evo, u ovih 12 godina bilo je svakakvih situacija, pa čak i gdje su korisnici jahali i po kiši, ali silna želja dovodi do toga da ipak korisnici i bez obzira što pada kiša i bez obzira na vremenske neprilike ipak žele i rado odlaze na jahanje. Konj je dosta terapeutska životinja, lijepo je biti u njihovom društvu, provoditi vrijeme, tako da ja to vidim i po njima. I meni isto lijepo kad oni dođu, kad radimo skupa i to je onako jedna sinergija sve skupa. Tako da recimo to i je neki moj cilj. Konji su moja ljubav i onda to još nekom malo približiti, pokazati, to je otprilike to. Korisnici uživaju u prirodi i druženju s konjima. Ova je Kana, danas smo jahali, jako je dobra, poslušna, voli šetat
Volim konje, obožavam konje, volim jahati, opuštena sam, prirodu volim. Što se tiče toga, meni je super. Baš se opustim, napunim baterije i onda sam mirna. A meni je tu super. Vesna me vozi na jahanje, mijenjamo se tu i tamo. Super mi je tu. Zavolio sam to jahanje, sviđa mi se. Obožavam. I tu je konje, malo priroda, malo jahanje i to. I super mi je ovo. Od kako sam počeo jahati, to mi je moja terapija i pomoglo mi je jako za leđa, za mišiće od nogu i zavolio sam to. Malo sam u početku imao malo strah, ali sada mi je svejedno. I obožavam. Volim to jahanje, nešto neopisivo je. Eto, ne znam, gdje ćemo opisati. Volim jahati konja. Ja uživam puno njima, konja je moja ljubav. Konik mu živo biće koji sam sve čuo o njima, redam sve od konovima na televiziji. Moj konik mu mojih života, ja to volim što jesam, oni su dobili ljudi, ja sam novi centar, dobili su ljudi, dobro su stručni, sjećamo se, volimo se zabaviti, mi smo ekipa prava, volimo se sjećati. Jahanje pruža članovima udruge osoba s kombiniranim smetnjama u psihofizičkom razvoju ne samo rekreaciju, već i značajnu terapijsku podršku. Ova aktivnost pomaže im da konstruktivno provode svoje vrijeme, integriraju se u zajednicu i uživaju u blagodatima koje donosi druženje s konjima. Stigli smo do kraja još jedne emisije Boje zemlje. Pratiti nas možete i na našim društvenim mrežama i službenoj stranici www.bojezemlje.hr. Svi video prilozi i sve emisije dostupne su i na našem YouTube kanalu. Vidimo se za tjedan dana u istom terminu. Lijep pozdrav!